Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas pravimo nešto slatko, nešto fino i interesantno. To će biti tortice sa makom i orasima. Radi se sa dizanim tijestom, ali ne morate čekati da tijesto naraste, tako da mogu slobodno reći jedan od bržih recepata, a vrlo, vrlo je sličan štrudli sa makom ili štrudli sa orasima. U nastavku pogledajte kako ću raditi ove po meni zaista predivne tortice. Od namirnica koje vidite ja ću mijesiti tijesto. Najprije ću staviti 15 grama svježeg kvasca ovako u ovaj mikser. Pa ću preliti sa 175 ml mlakog mlijeka. Malo to samo izmiješajte da se otopi. Dodajte jednu vanilija šećer. Ovdje imam dve kašike šećera od jednog limuna korica i pola praška za pecivo. Znači ide i prašak i kvasac. Dodat ću i 100 ml ulja. Jedno jaje. I na kraju 400 grama brašna. I to sve fino zajedno umiješajte. Mogli ste ovo naravno i ručno umiješati, mada mi je ovako malo lakše. Evo vidite kako je fino, mekše tijesto. Ovo možete odmah razvijati, ali ja ću prije nego pošto počnem razvijati pripremiti nadjeve. Neki od vas su me pitali kako meljem mak. Ja ga meljem na ovaj električni mlinčić za kavu. Uglavnom taj ovaj mlin i imam samo za te stvari da tako nešto samljim što mi treba. Vrlo jednostavno. Ovdje imam 150 grama samljevenog maka, dodala sam kašiku, kristal šećera i ovdje imam nekih 50 ml jako vrućeg mlijeka. To ću najprije izmiješati. Po želji možete dodati malo ruma. A ja sam možda za jednu kaščicu dodala. Ovako da bude malo rijeđe. Ovdje imam oko 125 grama mljevenih oraha, pa ću također dodati a možda do 30 ml vrućeg mlijeka i po izboru koliko ćete šećera dodati. Znači, nadjevi su spremni. Obožavam kad ne moram da vam kažem ostavite tijesto da naraste, nego odmah razvijajte. Znači, sad ću razviti ovo tijesto koje sam umjesila. I koje je zaista super. Pravo, onako fino, kao za štruble. I razviću, ja bih rekla, otprilike prst debljine. Ne treba biti pretanko. Evo otprilike, znači, malo tanje nek prst debljine. Uzet ću ovaj kalup, to je promjer nekih 7 cm. I sad ću ovako da vadim. Kao kad krofne pravite. Možete praviti i veće, manje nemojte od ovoga, a veće možete. Ovo ću staviti tepsiju gdje sam stavila masni papir. Nemojte preblizu, pošto će i narasti ovo. Sad uzmite jednu čašu, pa ovim donjim dijelom, dnom, znači ne treba to biti veliko nešto, mora biti manje nego ovo, i sad napravite udubljenje. Evo ovako, a meni ova čaša ima neke motive, ali to nije bitno. To ne morate gledati, znači samo stisnite sredinu, da dobijem to udubljenje.
ja to stisnem, to dobijem sad ovako. Prije samog stavljanja maka ili oraha stavit ću malo pekmeza od šljiva. Možda za jednu četvrtinu male kaščice. Može po izboru, ali nekako meni sa šljivama je uz ovo mi ide super. Ne morate ništa posebno razmazivati. Sad ću staviti nadjev. Stavit ću po jednu puniju kašiku maka. Za početak maka. I samo formirate. Da ima neki oblik. Sigurna sam da ćete ovo često praviti, pošto je ovo meni mnogo liči na štrudlu s makom, ili kako mi Slavonci kažemo, masnicu s makom. A da ne čekate predugo, ovo ćete sigurno praviti. A ovo se radi mnogo, mnogo brže nego štrudla. Za sad to izgleda ovako, ali ovo nije sve. Sad ću razviti i ostalo tijesto, pa ću onda vam pokazati i konačno šta još od ozgo ide. Sad ću u ova četiri, koja su malkice možda manja, dodati nadjev od oraha. Isto otprilike jednu kaščicu. To sad ovako izgleda sa orasima. Sad ću napraviti još ovaj zadnji sloj koji ću staviti preko ovih pogačica. Ovdje imam za jednu kašiku putra dve kašike šećera i otprilike za jednu 2 do 2,5 kašike brašna. Znači to ću miješati pa ću nakon napraviti kao mrvičastu smjesu pa ću staviti preko maka ili oraha. Dodat ću možda pola vrećice vanilije zbog ljepšeg mirisa. Evo ga, i to je spremno. I sad ću ovako u malim ovim mrvicama ovako staviti preko. Ne brinite za ovo okolo što je mrvica ima, neka to tako ostane, ne morate čistiti. Kad se to ispeče, fino je i to pojesti. Sad je spremno da stavim peći na 180 stupnjeva Celzijusa, pecite oko 20 minuta. Moje pogačice ili tortice ili kako god želite možete ih nazvati, ja sam ih upravo izvadila iz rerne i mogu vam reći da je to prava fantazija. Prelijepo, fino, mekano, jako mekano tijesto. I sad jedva čekam da se malo ohladi, pa da vam pokažem kako izgleda i presjek. Evo, ovo mi je ostao zadnji, pa sam pomiješala malo sa makom, malo sa orasima. Bilo sa makom ili sa orasima, svaki na svoj način je super. Sad ću prepoloviti jedan sa makom, pokušati ovako. I evo možete vidjeti kako je fino tijesto. Ima dosta nadjeva. Zašto ovo više volim nego štrude, što ovo zaista puno ima nadjeva. I evo možete vidjeti kako je fino tijesto. Ima dosta nadjeva. Zašto ovo više volim nego štrude, što ovo zaista puno ima nadjeva. Sve preporuke. Ovo je moj današnji izbor. Tortice s makom i orasima. Mogu slobodno reći da ste ove tortice mogli napraviti i sa sirom ili rogačima. Sve dolazi u obzir, pustite maštu na volju i radite. Uobičajeno znate da ja smanjujem šećer, tako sam i ovog puta smanjila dosta šećera, ali svakako vam preporučujem da dodate malo više nego što sam ja dodala, pošto nije uopće slatko. Taman za tatu, ali sve nas koji volimo umjereno slatko, treba malo više šećera. Ja vam preporučujem da napravite, a vjerujem da i hoćete, kako brzo rade i kako sam na početku rekla, nema čekanja da tijesto naraste.
Nadam se da će vam se dopasti, a ja vam se svakako zahvaljujem što ste pogledali ovaj video i bili danas sa mnom. Mi se uskoro vidimo na nedeljnom ručku. Do tada sve vas puno, puno ljubim i pozdravljam.